mi ćemo sigurno poslati formalno pravni zahtjev. Mi smo iskomunicirali nešto što su i ustavne mogućnosti nas saborskih zastupnika koje želimo raditi, koje smo ponudili rješenje da Sabor i dalje radi, jer nitko od nas ne želi šetati ulicom i gledati naše ljude u oči, a da nas se percipira da smo osobe koje žele ići na plažu sa japankama i sa ručnikom, nego želimo ovdje raditi i želimo aktivno sudjelovati u rješavanju ova dva problema, koja su sad ove dvije afere koje su iskočile, a i ostale koje nas čekaju, jer će biti vrlo burna jesen i za to se želimo pripremiti. A ne da nas se na ovakav način opstruira u našem radu, a onda će u komunikaciji biti da je vlada jedina ta koja radi, uz one već poznate mantre mi vama dajemo. Dakle, to je sad vidljivo i u ovom pravosudnom sustavu gdje Plenković sada govori što oni žele, mi smo njima dali 100 eura, dali smo im 250 eura i tako dalje. Dakle, to je novac koji su oni već, koji je od njima uzet već ranijih godina, ko što je uzeto i našim građanima kroz inflaciju, ko što im je uzeto kroz ostale namete, a onda se ide, kada se i alocira taj već prikupljeni novac, onda se ide sa mantrama o nama daje, ne da o nama ništa. Tako da, predsjedniku Milanoviću ćemo uputiti formalni zahtjev. Mi smo ga upozorili preko energetike, prije svega, koliko je to ozbiljna afera i da to nije neka mala aferica i problemčić koji bismo mi trebali pomesti i staviti ispod praga kuće, nego bismo htjeli raspraviti o tome, htjeli bismo ponuditi rješenja, jer ne želimo opet za 5 do 6 mjeseci se ovdje nalaziti i imati treću aferu gdje niti je Škugor epilog ima svoj, niti ima ova afera svoj epilog. Sad više ne znamo šta se događa sa plinom koji je u vlasništvu INE, da li već u ovom trenutku on izlazi preko nekakvih kompanija koje što je Škugo radio, dakle mi to ne znamo. Prema tome, to je naša imovina, želimo znati šta se s time događa, a preko ovih gubitaka koji se događa preko energetskog sustava, mi smo komotno mogli isfinancirati sve potrepštine pravosudnog sustava i omogućiti svim tim ljudima adekvatan rad, jer su izrazitno bitni dijelovi sustava, s obzirom da nas se često proziva da nam je taj sustav neefikasan. Sad zamislite da imate 2000 slučajeva tjedno koji su povećani, koji će biti u kašnjenju, koji će se kasnije rješavati. Na tome to želimo izbjeći, želimo biti respektabilna zemlja unutar Europske unije i želimo tim ljudima omogućiti uvjete gdje će oni biti izvrsni u svom radu. Prošli tjedan, kad se počelo intenzivno govoriti o ovlastima predsjednika da on može sazvati izvanrednu sjednicu, gospodin Grmoja je rekao jednu rečenicu, a to je da će praktički oporba goniti predsjednika kao đavola u grešnu dušu, kao što on svojedobno rekao i oporbi, ako je ne sazove, i da će u protivnom se smatrati sudionikom, odnosno suučesnikom u cijeloj priče. Sad, predsjednik Milanović danas odgovara gospodinu Grmoji da je on bio suučesnik, a da je išao s HDZ-om 2015-2016. Što vi kažete? Ja se neću vraćati u prošlost kao takvu, jer već imamo goruće afere koje su pred nama i koje treba rješavati. Ono što je tu ključno jest da smo poslali apel i očito da predsjednik države je voljan surađivati, odnosno da čak i razmatra opciju sazivanja izvanredne sjednice. Ono što smo poslali apel jest da predsjednik države pored sebe ima osobu kao što je gospodin Julije Domac, koji je izraziti energetski stručnjak i koji razumije situaciju u kojoj smo se mi našli, gdje to nije bio nekakav poremećaj burze koji se dogodio, nego se dogodio poremećaj aukcije, odnosno poremećaj sistema kojeg su iskoristili prije svega ljudi su koji su na tome zaradili, a i ljudi u sustavu koji su taj sustav izmanipulirali. Prema tome, predsjednik države i preko svojih stručnjaka je postao svjesni, što se vidi sada preko njegove retorike, jer je počeo i malo i žešće komentirati ovu cijelu situaciju i mislim da je otvoreniji za sazivanje te jedne izvanredne sjednice koja bi s jedne strane bila presedan, to se možemo složiti, ali s druge strane mislim da se nalazimo u izrazito teškoj situaciji i ako to sad ne počnemo rješavati, to bi moglo imati ozbiljne reperkusije već u ranu jesen.